tamo će uvijek biti gdje se zalaže za osnovna načela demokracije. U ovom slučaju to je za dostojanstvo žena, za dostojanstvo novinarskih sloboda i na koncu za dostojanstvo javnosti da zna sve relevantne informacije. U tom kontekstu vrlo mi je stalo da budem danas ovdje, da podržim ovu inicijativu novinara i da na taj način pridonesem da se sloboda govora i dostojanstvo žena u Srbiji i dalje visoko nalazi na ljestvici vrijednosti koje je stalo u cijeloj Republici.